Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Potkraj studenog prošle godine prema podacima FINE u Hrvatskoj je bilo blokirano 324.350 građana. U odnosu na rujan, riječ je o povećanju broja blokiranih za gotovo 3.400. Gledajući linijama, najviše je blokiranih u Koprivničko-Križevačkoj, dok je i Brodsko-Posavska visoko na listi s 12.270 blokiranih građana, što je gotovo 12% od ukupnog broja radno sposobnog stanovništva. Ukoliko pogledamo podatke o blokiranima u sjedištima županija, tada je Slavonski Brod rekorder po broju blokiranog radno sposobnog stanovništva, jer je u blokadi 15,6% građana koji zajedno duguju više od 576 milijuna kuna. Rješenje u obliku osobnog bankrota za mnoge je i dalje neprihvatljivo. Većina građana ne vidi izlaz iz blokade, a država ne nudi zakone niti ikakva rješenja, nego tvrde gura dužnike još dublje u dužničko ropstvo. Ne vidim nikakvi plan. Jedino dok ona ne riješi svoje kredite. Vi na 30, 150 kuna nekakvog duga platite 900 kuna zato što treba 500 kuna dati odvjetniku i slično tome. I to su nenormalne situacije koje su u začaranom krugu, koje će dovesti do toga da će sve više ljudi biti blokirano, jer mi imamo svi mala primanja od umirovljenika koji odu u mirovinu sa 1200 kuna do 1800 ili 2000 kuna. Sa tim novcima se ne može živjeti, da vas sutra ili prekstra neko ne blokira. Potraga za sezonskim radnicima na hrvatskoj obali već je krenula, što zbog ranijeg Uskrsa koji je krajem ožujka, što zbog želja poslodavaca da dobiju bolje i spremnije radnike. Tako su selekcijski procesi u područnim uredima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u Slavonskom Brodu i Novoj Gradiški krenuli još u studenom, a još su u tijeku. Traže se kao i uvijek najviše konobari, kuhari, te sobarice i turistički animatori. U 2015. godini bilo je 1516 sezonskih radnika, što predstavlja 16% svih zapošljavanja u Brodsko-posavskoj županiji prošle godine. Pad je to od gotovo 3% s obzirom na godinu prije. Ove godine je iznimno povećan broj selekcija, čak u odnosu i na prošle godine, tako da smo do sada već imali 10 selekcija obavljenih, a još nas čeka 6 idući mjesec, znači već najavljenih dogovorenih. To je sadašnja situacija ako se još u međuvremenu netko od poslodavaca ne najavi. Cijeniti ono što je slavonsko i ono što se kod nas kvalitetno proizvodi i isto plasirati dalje, svojevrsni zaključak druge sjednice turističkog klastera Slavonska košarica, koja se održala na obiteljskom gospodarstvu Lačić, gdje je između ostalog bila prilika za rezimiranje 5 godina postojanja klastera, a koji danas okuplja 126 članova, proizvođača hrane, pića, rukotvorina te pružatelja turističkih usluga s područja 5 slavonskih županija. Najveći je to turistički klaster u Republici Hrvatskoj. Moram reći da sam izuzetno zadovoljan. Ono što me posebno veseli da smo već prošle godine, znači, krenuli s onim što je bila bit osnivanja klastera, znači da naše članice imaju korist od toga što su umrežene u najveći turistički klaster, znači da mogu svoje proizvode plasirati, prodati, nešto od toga i imati korist i nešto zaraditi. Moramo vrednovati ono što je slavonsko, ono što se stvarno ovdje dobro proizvodi plasirati onima kojima je stalo do dobrog proizvoda. Košarkašice Broda na Savi na domaćem su terenu u 12. kolu A1 lige teško poražene od Raguze iz Dubrovnika s 94-49. S obzirom da se Dubrovčanke na ljestvici nalaze na 4. mjestu, imaju samo 3 poraza kao i 3. Trešnjevka, teško se moglo očekivati da Brođanke u ovom susretu budu ravnopravne. Pogotovo što su nastupile bez jedinog centra, onda se i nisu mogle nadati boljem rezultatu, osim uvjerljivog poraza od dobrog sastava sa samog juga Hrvatske. Bez Marine Čurković, koja je jedini pravi centar u ekipi, teško se u A1 ligi može igrati protiv protivnika kao što je Ragusa, koja je u Dubrovniku tada u 3. kolu slavila s 88-69. Cure daju sve od sebe, iako prvo poluvrijeme danas nisu dali sve od sebe, pristup nije bio dobar, ali drugom poluvremenu je bilo puno bolje.
Naravno, i Dubrovnik je rotirao i bilo je to onda sve malo, ajde, lakše, ajmo reći, lakše igrati. Ali situacija je takva da mi znamo s kim možemo igrati, a to su opet Kroacija, Split, Šibenik, možda Pula ovdje, ako ćemo imati Marinu. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme u sunčana razdoblja. Vjetar povremeno umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura većinom od 12 do 18 Celzijevih stupnjeva. Sve ovom pregledu vijesti želimo vam ugodan nastavak dana. Lijep pozdrav!